ukupan broj testiranih na području Tuzlanskog kantona od kada je krenula pandemija je 2382. U toku jučerašnjeg dana urađene su 228 testa, pri čemu su svi negativni. Na području Tuzlanskog kantona od momenta početka vršenja uzoraka ukupno je registrirano 84 pozitivne osobe, pri čemu trenutno sada imamo 58 aktivnih osoba. U toku ovog perioda kroz bolničko liječenje prošlo je 20 osoba koje smo otpustili, pri čemu je broj oporavljenih i otpuštenih iz kućne izolacije 3. Trenutno u kućnoj izolaciji brojimo 51 osobu kao mjera koja je izrečena i u ovom momentu nemamo promjena u odnosu na jučerašnji dan. Pa evo, kao sve ovo vrijeme što smo molili građane i apelovali, obzirom da se nalazimo u ovakvoj epidemiološkoj situaciji koju još uvijek cijenimo kao povoljnu, što je između ostalog rezultat mjera i poštivanja mjera od građanstva, zadnjih par dana je dovelo do vidnog popuštanja na pojedinim lokacijama unutar grada, ono što mi vidimo i na osnovu prijava sa terena, što od strane Ministarstva unutrašnjih poslova, što od odgovornih građana. Naime, na igralištima primjećujemo veći broj okupljanja djece koja su tu u smislu društvenih igara, igranja košarke, fudbala, rolanja, vozanja bicikla, uz pratnju roditelja koji sjede na klupama. Primjećujemo izlazak penzionera, starijih, osoba u pratnji njihove djece koji ne koriste zaštitnu opremu. Opet kao čovjek iskazujem razumijevanje za trenutnu situaciju ili potrebu, ali kao profesionalac tražim i očekujem da se poštuju navedene mjere koje su izrečene, a sve u cilju očuvanja trenutne epidemiološke situacije. Molim vas, pridržavajte se izrečenih mjera, ostanite kući. Nama predstoji period od još nekih, 15 dana, obzirom da smo u ovakvoj situaciji kakvoj jesmo i nemojte misliti da je to samo govorimo reda radi svake naredne 2 sedmice, jer svaka epidemiološka epizoda daje taj period od narednih 2 sedmice kao inkubacioni period, da bismo mogli početi razmišljati i početi primjenjivati određene mjere, liberalizacije donešenih mjera. U interesu vašeg zdravlja, ali i zdravlja građanstva Tuzlanskog kantona, opet ponavljam, ostanite kući.